Naime, radi postizanja pragmatičnosti u komunikacijskim ciljevima često dolazi do izbora upravo one jezičke jedinice koja živi određene pojave. Takva jedinica uvodi se kao zamjena ili metonimija, djelovačan je ona srž. Za sve ono što se po određenim principima može s njom povezati ili s tim nekom napravljenom odnosu. Aktivno znanje odgovor je to način izražavanja i zaključno zaključno fokusirani na elementarni dio pojma. Kako nastaje metonimija? Bar kontekstualni mjer dovest će u pitanje valjanost takvih izraza ako je površno shvatimo i površno tumačenje. Dolazimo na primjere. Primjeri u genitivu sa mjesnim prijedlozima. Primjer broj 1. Ne osudivši se da učini nijedan pokret rukom, da kaže jednu riječ da bi joj priznao, bio je radostan da je se bar oprasti i da mu se već jednom skine s vrata taj jad koji se svaki dan ponavlja. Sve opet crnjanski. Ovaj primjer sadrži nam već poznat frazalni oblik skinuti s vrata. U figurativnom značenju oslobađanja od tereta. Objekat je označen apstraktnom imenicom u ovom slučaju ovaj jad, pa će samim tim ispravno razumijevanje konteksta biti olakšan. Pravi kontekst je ovaj, on se želi otarastiti, nije konkretno rečeno i ona je figurativno rečeno tereta njegovom radu. Poznata je primjenica prozor, u primjeru broj 2. Tako je bila otvořena sa svih strana zanimljivostima života našeg malog mjesta, pa je mogla birati šta je htjela. Trebalo se samo prebaciti iz prozora na prozor, a i upraviće uvijek. Imenica prozor može imati nekoliko značenja jer sam prozor sastoji se od okvira, kanata i sl. Dio izraža prebaciti se s prozora na prozor. U navedenom primjeru pak nema frazalno obilježje i može se čitati doslovno. Međutim, biti na prozoru ili gledati s prozora ne znači i biti ili sjediti u prozorskom okviru. Određen individual u ovom slučaju nalazi se pored prozora i taj sadržaj možemo naći ovim istih izrazom. Isto je sa primjerom 3, poznata pjesma Pogledaj sa prozora. Dakle, izraz shvaćamo figurativno. Takvi su izrazi primjer 4, pojedi nešto s nogu, u čemu je s nogu odredila za način, a ne odredila za mjesto. Jer s nogu znači usluži ili stojeći, a stoji se na nogama, kad se metafinijski pojmira figurativno. Doslovnim čitanjem shvatite da možete reći nekome piti vlade, jesti, a tako da je posla, ali ne možete ništa jesti neki iz nogu koji je uzdezni. Zato možete zamisliti, recimo jedan primjer, kako neko kaže ono auto koje smo vidjeli malo čas ne izlazi nikako iz glave. Sad zamislite primjer auta koji ne izlazi iz nečije glave. Ako doslovno shvatimo, imamo smiješnu sliku. Međutim, ovaj izraz sad ćemo figurativno izlaziti iz glave, znači isto što i ostati u glavi, što se podudara sa značenjem memorisanja ili pamćenja. Kontekstualno mislim shvaćen ovaj primjer, glasi je ovako doslovno rečeno, slika onog auta ne izlazi iz misli. Kako se i poznata fraza daleko od očiju, daleko od srca, značenje daleko od pogleda, daleko od ljubavi. Primjer u Gatiju, s mjesnim prijelazima. Recimo kada kažemo nemoj to previše uzimati k srcu, ta fraza izjednačava se sa izrazom shvatiti nešto izvišće lično, emotivno, emocionalno smislu, jer je srce sinonim srčno i naša osjećanja. Određena individua može da voli, recimo, vlastiti kućni prag. Pod objektom voljenja ovdje svakako nećemo razumijevati komad daske iskorištenja za konstrukciju praga razma kuće. Sam kućni prag sinonim je za cijelu kuću i čak rodno mjesto u širem smislu, kao primjer. Poslije toga nikada više nije osjetio ljubav prema kućnom pragu, otputovao je i nikada se više nije vratio. Primjer ovako za tim smiješnim prijedlozima, recimo desite često da profesor u škole, veoma poznat primjer, kaže učeniku, prema običajnu sentencu,
izađi na tablu. Prilog dna pritom ima značenje direktivnosti, odnosno ustrajnosti u prostoru kao prijelog vremena. Zahtijevati učenika da krene prema tabli ima isto značenje ustrajnosti, a krenuti prema tabli znači ići na prvi znanje.